Dobra večer. Ponekad mi se čini da je književnost borba protiv zaborava, svojevrstan arhiv sjećanja. A naša sjećanja čuva i Hrvatska radiotelevizija. U arhivi imamo snimku iz 1971. u kojoj o Ivanu Goranu Kovačiću govore njegovi suvremenici. Čovjek zaslužan za cjelovito predstavljanje Goranova opusa, Dragutin Tadijanović i njegova supruga Jela s kojim je bio povezan, Dobriša Cesarić koji je na njega utjecao, Vojin Bakić koji ga je kiparski ovjekovječio, te Jure Kaštelan koji je o Goranu najpoetičnije pisao. U Partizanima je rođena klasična i besmrtna poema Jama. Ni jedne neskladne misli, ni jedne direktne parole ili verbalne osude, čitava pjesma je stvorena u jednom grčevitom pjesničkom dahu i čitava kao cjelina, kao jedinstvena, neusporedivo snažna pjesma uzvišenim i ljudskim riječima umjetnosti izražava što nikakva druga riječ ni približno reći ne bi mogla. Jama, snagom svog umjetničkog dosega, ostaje trajna osuda zločina i himna čovjekove slobode, istine i ljepote, himna ljudskog dostojanstva. Kada s ovoga mjesta gledam ovaj lijepi kraj, sjećam se koliko puta i kojom toplinom je Goran govorio o njemu. Mnoge njegove izjave počinjale su riječima kod nas u Lukovdolu. Meni je taj odnos bio vrlo drag, ali sam ipak mislio da on u hvalenju svoga zavičaja, ljepota svoga zavičaja, pomalo pretjerujem. Ipak, kad me je jednom prilikom pozvao sebi u Lukovdol, to je bilo jedne zime predratne, ja sam, iako je kraj bio pokriven snijegom, uvjerio se da Goran nimalo ne pretjerava i da je taj kraj zaista vrlo lijep, kao što sam se i kasnije uvjerio kad sam ponovo bio u njemu. Mnogi su me pitali mnogi puta da li je Goran bio u mom selu, Rastušu. Ja sam odgovarao, što ću i sada reći. Mi smo se puno puta dogovarali da odemo u Rastuše, međutim, nikada se do kraja nismo dogovorili, tako da on nije bio u mom kraju. Ja sam bio ovdje, kako sam rekao već, u listopadu 36. A to je godina upravo jedna, rekao bih, od vrlo značajnih godina u njegovom životu, jer je on prije toga, upravo na današnji dan, zabilježio sam 18. svibnja, predao svoj rukopis Matici Hrvatskoj, svoju jedinu knjigu, samostalnu, koju mu je Matica tada i objavila, upravo u tom mjesecu listopadu. Ja sam bila jako, jako emotivno povezana sa Ivicom. Ja sam ga vrlo volila i koliko znam, i on je mene prijateljski jako volio. Obično, kada bi se sastajali, uvijek bi počinjali razgovor o lirici, o prozi, o poeziji, o stvaralaštvu, uopće. A on je toliko bio zanesen sa svojim stvaranjem, da je kada bi nam čitao, kada bi dolazio da tadi, obično da tadi prvo me pročita svoje stvari kada bih napisao, on bi sjeo za stol i mi bi sjeli za stol i onda bi nas pogledao, čekao je totalnu tišinu koja je već i vladala i bez njegovoga čekanja i toliko se zanosio i toliko je nekako imao, kao što je rekao, respekt pred tadijom i pred njegovim sudom, da je njemu čitajući znoj kapao sa čela i čim bi pročitao jednu stvar, on bi pogledao, ovako oštro bi se u Tadiju zagledao i rekao bi: Tadija, šta kažeš na to? A Tadija kaže: pa čekaj dok, ma kako čekaj, kaže, nema tu čekanja, reci mi, molim te, reci mi odmah. I sad bi počeo da drhče, on je toliko bio strahovito vezan sa svojom literaturom i sa literaturom uopće, sa stvaralaštvom uopće. Goran je moja tema od kad je završio rat i
taj rat u kojem je pobjedila ideja za koju je i Goran dao svoj život. Kad se sjetim zapravo prvog poticaja koji me naveo da počnem raditi Gorana, sjećam se da su to bile fotografije koje su bile objavljene u dnevnoj štampi, fotografije iz doba gdje Goran negdje u partizanima čita omršavljeno lice i ispaćeno i to i pjesnik koji je predvidio svoju smrt, ali je za razliku od mnogih koji su je predvidili zapravo i dokazao. I to me, sjećam se onoga toga dana, uzbudilo, a još možda nešto više, u tom pokretu glave sjetilo me na jednoga od moje braće koji su na sličan način našli smrt. Djelo Ivana Gorana Kovačića idealna je tema naše zapitane emisije koja propituje što je to klasik, tko je klasik. Pisac u jednom vremenu glorificiran, u drugom gotovo zaboravljen. Kako Goranovo djelo 110 godina od njegova rođenja i 80 od tragične smrti preživljava sve ideologije, cenzore i političke mijene. Odgovore na to zna pjesnik, prozaisti kritičar, predsjednik pjesničke manifestacije Goranovo proljeće Marko Pogačar. Dobro večer, dobrodošli u emisiju Što je klasik. Dobro večer, hvala na pozivu. Striček Šimek, crnac Nik, cik, ujak Vanja, cak, cik cak, zvrk, ran, vik, sunčan. Zašto sam počela ovako našu emisiju o Goranu? Pa zato jer jako malo znamo o njemu, a dokaz su to ovi pseudonimi kojima se ponekad potpisivao pod svoju poeziju, odnosno dječje stvaralaštvo. Dakle, zašto malo znamo o njemu? Koliko je zapravo bio raznovrstan, odnosno koliko su mu interesi bili široki? Rekli ste mi, iznenadili ste me s tom informacijom, da je on zapravo bio jedan od naših prvih filmskih kritičara. Pa čime se sve bavio? Da, prvo, prije svega, ovaj uvod je divan. Ovaj niz pseudonima, kratica i slično kojima se Goran služio, a kad ih pročitate, zaista zvuči kao jedna nadrealistička pjesma. Goran je zaista bio, ono što bi rekli Francuzi, homme de lettres, čovjek od pera onog vremena. Bio je mlad, bio je svestran, u književnost je ušao, kao što je to tad već nekako i bio običaj, već kasnih gimnazijskih dana. Mi ga danas znamo i sjećamo, čitamo, pamtimo s jedne strane kao pjesnika. Opet to dijelimo na neka dva glavna toka, kao pjesnika jame i kao pjesnika vrlo zanimljivih dijalektalnih stihova, kekavskih, a s druge strane kao realističkog novelista, autora Dana gnjeva. Međutim, tu su također crtice, eseji, feljtoni, čitav jedan niz novinarskih formi. Goran je radio redakcijski posao u Hrvatskom dnevniku, zatim u Novostima. Tu su neke ovako malo i neočekivanija polja, recimo enigmatika, rebusi. Da, zagonetke je pisao, 70-ak ih je ostavio zapravo. K tome naravno i skice dvaju nedovršenih romana Božeg bubnja i Broda na potoku. I onda ovo što ste spomenuli... I jedne komedije koja je nažalost izgubljena. Da, to je Kremenjača koju znamo po pričanju Vjekoslava Afrića koja je napisana za partizansku kazališnu trupu, ali koja nažalost nije sačuvana. No filmska kritika koju ste spomenuli je posebno zanimljiva. To je nekako, čini mi se, u ovom javnom diskursu govora o Goranu kada on postoji nekako skrajnuto i zaboravljeno, da je on bio zapravo jedan od prvih profesionalnih filmskih kritičara na ovim prostorima. Neki izvori tvrde i prvi u Hrvatskoj. Naime, 37. 38. godine, kada je u Zagrebu već najnormalnije postojala repertoarno kino, Goran je redovito pratio filmski program. Ti tekstovi su sačuvani, nešto više od 30 ih je objavljeno i već kroz njih je zapravo na neki način možemo upratiti Goranov odnos prema umjetnosti općenito. On se na više mjesta referira
na to što on misli da film treba biti, a i na to što misli da filmska kritika, kritika umjetnosti općenito treba biti i kako ona treba utjecati na narod. To nije nevažna digresija, jer preko toga možemo pratiti, kažem, Goranov odnos prema vlastitom radu i prema društvenoj ulozi vlastitog rada kroz zapravo od gimnazijskih dana do njegove tragične smrti. Znači, uvijek je tu postojala taj podtekst umjetnosti kao prosvjetiteljske aktivnosti. On kad piše o filmu, zapravo završava čak u svom uvodnom tekstu time da zapravo svojim tekstom želi na neki način doprinijeti općem prosvjećenju hrvatskog naroda i po tom pitanju. Kad spominjete taj podtekst, počet ćemo s politikom, ali samo da bismo očistili njegov opus od politike i da bismo se usredotočili na njegovo djelo. Jer, naravno, često je bio žrtvom različitih ideoloških manipulacija. On je zapravo pod utjecajem Hrvatske seljačke stranke bio, pod utjecajem Radićevske politike i tako je nekako i oblikovan njegov svjetonazor. Naravno, to ima utjecaj i na njegovu književnost. Na koji način? Da, prije svega, ja ne mislim da se Gorana niti treba, niti može potpuno očistiti od politike i od političke pozadine. Ona je za neke od najbitnijih aspekata njegovog rada jako važna. Doći ćemo sad postupno do različitih stepena. Kao što ste spomenuli, on je od samog početka simpatizer seljačkog pokreta. Radićevac je. Jedna od njegovih ikoničkih pjesama iz tog vremena zove se Oči Stjepana Radića. I zapravo vrlo je zanimljivo čitati Oči Stjepana Radića u korelaciji s jamom. Tu se prvi put... Goran inače ima jedan niz tih motiva i prizora pjesničkih i inih slika koje je znao seliti iz pjesme u pjesmu, čak i iz pjesme u pripovjetke i ovako širom svog opusa. U očima Stjepana Radića prvi put se javlja ta scena tih odbjeglih očiju, očiju koji su na neki način nad nama, koji su iskopane iz duplji, koje u finalu te pjesme završavaju na dlanovima i postaju neki tip iskopanih, a svevidećih očiju kao neke kritičke moralne vertikale. Znači, motiv kojeg se svakako sjećamo s početka i iz cijele jame. S tim da... Goran kao, dakle, simpatizar seljačkog pokreta to gleda na čitavom jednom širokom nizu, jeli, različitih razina. Goran je formiran u Gorskom Kotaru, znači u malom mjestu koje tada, nota bene, nije bilo ni približno toliko malo koliko je sad, ali to je bio dinamičan prostor, jezično-dijalektalno raslojen uz Belu Krajinu, slovensku granicu, koji je pripadao i vojnoj krajini, historijski je imao velike migracije, izmjene stanovništva i slično. Dakle, imamo zabilježene historijske podatke koji su inicirali neke od Goranovih ranih proza, recimo Probuđene djedove koji su u neke verzije Dana gnjeva uključeni, iz nekih su isključeni. Izostavljeni, da. Imamo recimo dokument kada žandari upadaju u selo i zbog nekih nerješenih poreznih pitanja. Recimo i čak i Goranov brat je tu zadužen da plati neke troškove i Goran se intenzivno bavi tim slučajem. Imamo i onaj eksplicitnije politički slučaj kada Goran drži govor, čini mi se, sedma obljetnica smrti Radićeva. Da. Radićevu, što je u to vrijeme... Pa je morao platiti globu zapravo. Da, jer to je u vrijeme bio, kako bih rekao, ilegalni politički rad, nenajavljeni, neobjavljeni. Znači, Goran se sreće, doduše sporadično, sa Pavlekom Miškinom i slično, tako da zapravo kroz od njegovih najranijih radova, zapravo i dijalektalnih i štokavskih, tu nema neke pretjerane razlike u sadržaju. Provlače se političke teme, provlači se prije svega klasna potka, znači ugnjetavano seljaštvo,
poniženi, uvrijeđeni. Poniženi, uvrijeđeni kao njegova stalna tema, znači neki tip prkosa i bijesa prema gospodaru. Provlači se ta neka zapravo suštinski radičevski anticrkvenjaštvo, antiklerikalizam i provlači se i neki tip nacionalnog sentimenta. Da. Jako je interesantno reći danas kada zapravo bilježimo određeni povratak dijalektu u književnosti. Kristijanova, Kevelina Rudan, Marko Gregur, Božica Brkan i da dalje ne nabrajam. Da je on pisao na dijalektu, dakle na gorsko-kotarskoj kekavštini. Kao Domjanić, kao i Krleža, dakle dao je snagu, odnosno umjetničku snagu tom dijalektu. Pa kako ocjenjujete tu njegovu poeziju prema onoj napisanoj na štokavskome? Znamo Ognji i rože, najvažnija njegova zbirka, te zavičajne dijalektalne poezije. Goran zapravo kreće kao štokavski pjesnik na standardu i u nekom periodu vlastitog pjesničkog razvoja zapravo kreće istraživati taj svoj lukovdolski, zapravo mikrokajkavski, odnosno kako on to reći, kekavski dijalekt. Lukovdol je zanimljivo u dijalektalnom smislu mjesto. Bliže, dakle, kao što smo rekli, slovenske granice, Bele krajine, koji također govore jedan specifični dijalekt slovenskog, dolenski, Vrbovsko, koje je zapravo danas ili u to doba je bilo centar tog okruga, je zapravo dominantno čakavsko. I u toj lukovdolskoj kekavštini postoje akcenatski tragovi ikavskog. Tako da to je zapravo vrlo jedan zanimljiv jezik. Leksički bogat kraj. On je obnovio zapravo leksik hrvatskog jezika. Upravo to i zapravo je zanimljivo ga je promatrati recimo na fonu usporedo sa krleženim kajkavskim pjesama. Krleženin, recimo, balade su, koje što je dobro poznato, zapravo jedan konstrukcijski kajkavski. To je jedna zapravo krležina jezična invencija, kada, naravno rađena na fonu nekih postojećih, realno postojećih i historijskih govora, ali zapravo niko, pogotovo u to doba, a vjerovatno nikad ranije nije govorio ni pisao kao što je pisao Krleža ili kao što su govorili likovi balada. Dok je Kovačićev dijalektalna poezija je rekonstrukcijska. On zaista ide u autentično istraživanje vlastite jezične pozadine i stvara zapravo korpus koji je vrlo zanimljiv i kritika se i tad, u to doba 60-ih, kada je Goran bio na vrhuncu neke svoje posumne slave, je zapravo smatrala Ognje i rože, njegovu nezavršenu zbirku kajkavskih pjesama, najboljim što je napisao mimo jame, naravno. A kad danas čitamo, kad se vratimo tom opusu, vjerovatno bi mogli prisnažiti i dalje toj procjeni i ocjeni. Zaista u nekim ranijim štokavskim pjesmama se puno jasnije vide uzori, vide se tragovi njegovih tadašnje lektire, njegovih prijatelja Tadijanovića, Cesarića, vidi se puno Šimića, vide se čitave naslage tradicije pjesnika koje je Goran prevodio, prije svega iz engleske lirike, Yeatsa, Joycea. Sa sedam jezika je prevodio, moramo reći, da ne zaboravimo koliko je širok bio. Prevodio je jako puno jezika, no naravno treba staviti jednu fusnotu da on nije sjajno, naravno, baratao tim jezicima, prevodio je kao pjesnik, prevodio je uz rječnik, ali prevodio izvrsne pjesnike, prevodio je Remboa, prevodio je Yeatsa. Koji su onda utjecali zapravo na njegov opus. Apsolutno. I prevodio ih je zapravo prije svega kao vježbu iz versifikacije. Vrlo mudro. Kaže kritika da je on pjesnik polja tamnih i polja svjetlih. Dakle, primjećujemo u svom njegovom opusu koje vi ste već istaknuli povezan, premrežen istim motivima ili nekim svjetonazorom ili nekim duhom, zapravo taj kontrast svjetla i tame, dobra i zla. Pa najviše zapravo, to je tako zapravo od početka njegova stvaralaštva, od Ševine tuželjke, kad je imao samo 16 godina, koje je objavio 1929. Pa do jame, gdje je to zapravo kulminiralo. Kako, na koji način kulminira to u jami? Istina, od Ševine tuželjke preko polja svjetlih i polja tamnih do krvi koje je moje svjetlo i moja tama, uvijek to svjetlo i tama. No, nije to nešto pretjerano neobično za poeziju i za pjesnike. Svjetlo, tama, znači govorimo o jednoj od temeljnih dihotomija u kojoj može stati sve, znači, a i savršena je
još od pučke i kršćanske tradicije do novopolitičke u Goranovo, suvremeno u Goranovo doba, savršena je da primite globalno-metaforičke nizove i da stoji kao antipod za na kraju krajeva moralni osjećaj, a s druge strane neki individualni osjećaj svijeta. Tako da zapravo ne treba to svjetlo i tamu uzimati predoslovno s jedne strane, a s druge strane treba ih uzeti vrlo doslovno. Tako da, recimo u Jami, naime, oni nisu tako apsolutno vrijednosno određeni. Recimo, ako promatramo svjetlost u Jami, ona se zapravo, bjelina, svjetlost se pogotovo u određenim pjevanjima javlja zapravo kao nešto što, kao opasna svjetlost, kao nešto što pali rupe očiju, kao nešto što kao svjetlost, kao bjelina kreća, kao bjelina, kao odraza od sječiva noža koju iskopano oko više ne može vidjeti, ali on ga i dalje pali. Tako da to je jedna dijalektika svjetlosti i tame koja je neizbježna u pjesništvu i izvan njega. Goran je koristi na jedan prilično zanimljiv način, ali također to je često bilo iskorišteno za određeni tip mistifikacije u smislu kad se htjelo lijepiti tih nekih profetskih, naravno, elemenata Goranovom pismu. Recimo, kanonska pjesma Moj grob je dala tome, poslije njegova tragična smrt 43. je tome dala, naravno, jednu bogatu i plodnu osnovu. Mada zapravo i tadašnja kritika je već puno pisala o tome da taj fatalizam u Goranovom slučaju je nekako ne proizlazi iz neke sada esencijalističke dubine Goranovog bića koje bi samo po sebi bilo imalo neki neobičan pjesnički nagon smrti ili tome slično, nego da su upravo ti njegovi pjesnički mrakovi bili jasno vanjski inducirani. Neki kritičari su radili i također kroz opus po godinama, da je on puno pjesama, recimo, koje se bave smrti i koje su poslije proglašavane nekim fetišiziranjem smrti, su zapravo pisane dok je bio u sanatoriju, na Sljemenu, kad je stvarno... Imali konkretan povod zapravo. Kad je imao konkretan povod, a zapravo kad idemo u motivsku analizu općenito korpusa, mi zapravo vrlo često nailazimo na jedan vitalizam, na jednu otvorenost, na neku zapravo na slavljenje života, a tako je na kraju krajeva i u Jami nakon tog zaista neopisivog užasa, nakon horora, te poeme zapravo kao i kod Dantea izlazi se na svjetlo, izlazi se u novi život, izlazi se u novu nadu i na kraju krajeva upravo kao i kod Dantea izlazi se da ugledamo zvijezde, samo te zvijezde sada dolaze sa osloboditeljima, dolaze na partizanskim kapama. Da, Tinja nada na kraju, zato i Kaštelan kaže, jest da je ta poema Osuda mraka, ali i himna slobode. Rat je česta tema u književnosti, jedna od prvih tema, najtežih tema. Zapravo ima težak zadatak, podiže ono pitanje neizrecivosti traume. Meni je jako drago da sam ponovno sada čitala Jamu i moram reći da taj dojam koji ostavlja na čitatelja nije ravan ničemu. Nikakav horor danas to ne može, nikakav ni na ekranu, ni u literaturi to nadomjestiti. I čini mi se da je, ako je ikad hrvatska književnost bila blizu toj mogućnosti izricanja traume, da je to upravo u njegovoj Jami. Znamo, 43. je napisana kad je i on stradao u Bosni, a 44. objavljena u Italiji. Jako je sad interesantna ta njegova inozemna, odnosno njezina recepcija, ta objava u Italiji. Što je poslije bilo? Molim vas, evo, otkrite nam. Jama je završena 10. veljače 43. u Partizanima blizu Livna. Dva dana kasnije Vjekoslava Afriću je izveo i izrecitirao prvi put ranjenicima prve partizanske divizije. Gorana tada ratni put nosi dalje sa 5. crnogorskom brigadom. U srpnju 43. on, kako znamo, stradava od četničkog metka. A otprilike godinu dana kasnije u Bariju prvi put je štampana Jama u 5000 primjeraka.
To izdanje je onda u idućim mjesecima preštampavano više puta do onog legendarnog izdanja iz kraja 44. iz Topuskog sa ilustracijama Ede Murtića i Zlatka Price uvezanog u Padobransku svilu, koje je tako nekako ostalo kao ikoničko. I tako je zapravo došlo do Pariza, zar ne? Interesantno je da inozemna recepcija, njegova dijela, Picasso je radio grafike, Paul Eluard je pisao o Goranu Kovačiću, no ta edicija francuska, dakle, je izgubljena. Zašto? Kako? Pa to je vrlo zanimljiva priča koja se tiče, naravno, prije svega politike tog vremena. Murtić i Prica su poslali odma primjerke tog izdanja vodećim političarima tog vremena, Rooseveltu, De Gaulle, Stalinu i inima, a i vodećim kolegama umjetnicima tog vremena, između ostalih Picasso. Dakle, 1946. na Kongresu lijevih intelektualaca u Marseju, francuska kulturna krema je apsolutno oduševljena jamom. Louis Aragon tvrdi da je to poslije Dantea najvažnija poema napisana. Eluard je također njom opsjednut. Tako da zapravo izdavaštvo Francuske komunističke partije uzima jamu. Picasso dobija prevodni rukopis, odlučuje da će je ilustrirati i navodno izjavljuje da ne može prežaliti to što frankistička Španjolska nema takvog pjesnika nakon što je mučki ubijen Garcia Lorca. Tako da Picasso izrađuje jedan bakropis koji je uvršten u izvorno izdanje. Eluard, kao što je dobro poznato, piše pjesmu Grob Gorana Kovačića koja služi kao vrsta predgovora. Ne treba da zaboravite da je jugoslavenski ambasador u Parizu, tada Marko Ristić, perjanica beogradskog nadrealizma, sam jako važan pjesnik i pisac. To izdanje je, znači, dakle, pripremljeno na vrhunskoj razini, ilustrirali su ga, opremili vrhunski umjetnici tog vremena. Ono je oštampano točno, ne znam, dva tjedna prije, sad malo improviziram, prije rezolucije Informbirova. I gotovo. Stvar je morala biti povučena. Gotovo je, ali gotovo je na zaista jednoj radikalnom, na jedan radikalni način, da je ona povučena na taj način da je to izdanje izbrisano iz bibliografskih jedinica. Temeljito, dakle. Vrlo temeljito uništenje sjećanja. Na temelju tog francuskog prevoda su potrađeni španjolski i ini neki drugi prevodi na europske jezike, ali to izdanje je u principu skoro u potpunosti izgubljeno. Postoji samo nekoliko primjeraka za koje znamo da i dan danas su tu. A kako biste vi ukratko rekli, koja je najveća vrijednost te poeme? Je li to u univerzalnosti zla, u banalnosti zla, u toj tematizaciji? Ja ne bi iskreno išao u tom pravcu Hane Arendt banalnosti. Znam, mislim da je to jedna druga priča. Vrijednost je dvostruka. Vrijednost je naravno višestruka, ali ovako da pokušamo je svesti. S jedne strane, zaista, jama je, kao što ste i vi primijetili, u čitanju te poeme nama zapravo gotovo da ne treba kontekst. Ona dan danas govori izrazito jako. Ona u nama budi čitav jedan spektar stanja koja bi jako teško bilo inducirati na druge načine. Ona nam govori književno, znači ona je zaista ispunjava odgovor na pitanje ove emisije što je to klasik, što je to klasično djelo. Jama jest, mislim, po svim parametrima klasično djelo i kad ga budemo potpuno i kad ono potpuno izgubi kontekst u kojem su ga naše generacije čitale i za koje se mnogi trude da ga već sada izgubi. S druge strane, uz nepobitnu književnu vrijednost jame i to što će ona govoriti generacijama, mislim da na nama još uvijek nije da zaboravljamo njezin kontekst. Ona govori o vrlo određenim historijskim okolnostima. Goran je bio tamo, Goran je bio tamo s puškom, borio se za slobodu svog naroda, borio se za stvari u koje je vjerovao. Znači, od samih početaka, od gimnazijskih dana, znači, borio se za ugnjetene, borio se, znači, pod tom partizanskom kapom za slobodu i zaista u toj jami je došao do neke realizacije vlastitog pjesničkog talenta koju, nažalost, kasnije nije imao prilike ponoviti jer je bio
ubijen. Ostaje književnost, ostaje vrhunska književnost, vrhunska poezija i taj jedan, da si dozvolimo malo patetike, taj jedan zaista neponovljivi krik prema slobodi. I patetika je legitiman način gledanja na svijet, a u ovom kontekstu je posve opravdana. Hvala vam na razgovoru, evo do nekih drugih ovakvih izazovnih tema. Hvala vam. Goranova jama puni doživljaj daje samo onom čitatelju koji se uspio osloboditi od svih naslaga koje su dodane i poemi i njenom autoru. Ona ne govori tek o sudbini jednog junaka, nego o svim nevinim ratnim žrtvama ikad. Još više o zvjerstvima krvnika koji u raznim ratovima samo mijenjaju svoje uniforme. Ona je svjedočanstvo o jednom vremenu i prostoru, no kako mi danas nažalost znamo, govori o svim ratovima uopće. Tako skladnih, a tako teških stihova, jama ostaje najsnažnije riječima izražena osuda rata i kao takva jedno od najvećih dijela hrvatske književnosti. Doviđenja za dva tjedna.